A ja ponovo mogu naglasiti kako nam se sve to čini apsurdno i smiješno. Ko će kopati po tom smeću, kada nađe neku vrećicu, a vjerujte mi, bit će ih. U Etoru su se već pojavile mogućnosti da će gradom Zagrebom kolati na ilegalnom tržištu i neke lažne vrećice. Na koji način će se dogasiti ko je tu vrećicu bacio? A mislim da je zadnje što nam ovdje treba, da nahuškamo stanare jedne na druge. Jer to će se upravo događati, uvijek će biti onih neodgovornih pojedinaca, to je tako u svakoj grupi, pa tako i u svakoj stambenoj zgradi. I mi je samo ponovno postavljeno pitanje na koji način se to misli riješiti, kako će se sankcionirati onoga koji je to prekršio, jer po onome kako mi sada vidimo, sankcije će snositi svi, a velika većina svih tih ljudi će adekvatno i odvajati svoj otpad i može raditi vrlo malu količinu miješanog komunalnog otpada, a sve znači biti sankcionirano. Mi smatramo da je to neodgovorno. I ono što sam već rekao, aktivizam je jedan, a upravljanje i vođenje jedne ozbiljne politike je drugo. I ponovo ista konstatacija koju vrlo često naglašavam, a to je, vidi se da u životu naš gospodin gradonačelnik nikada ništa nije konkretno radio, što smatram da je vrlo, vrlo zabrinjavajuće.